Dobrodošli u naš 9. video iz prodaje. Danas ćemo se baviti jednom vještinom koja je jako bitna za uspješan poslovni razgovor. Sjetite se vremena kada ste bili mali. Ili ako imate nekakvo dijete, ili imate nekoga o kome brinete. Što radi djeca svojim roditeljima? Ona cijelo vrijeme postavlja nekakva pitanja. Zašto je ovo ovako, zašto je ono onako? Roditelji kao roditelji uvijek pokušavaju djeci objasniti nekakve stvari, dobro ih socijalizirati, uputiti ih na pravi put i tu su im uvijek na dohvat ruke da bi odgovorili na 1000 njihovih pitanja. Međutim, postavite se jedno jako bitno pitanje. Što djeca rade tim postavljanjem pitanja? Ona kontroliraju razgovor. Svaki put kada dijete postavi pitanje, pozornost roditelja se usmjeri na njega i roditelj mu odgovara na ono što je on htio znati. Bez obzira bilo to pitanje zašto je nebo plavo ili nekako pitanje koje izaziva poštovanje. Osoba, još od malog doba, pa skroz do prodanog razgovora, osoba koja postavlja pitanje uvijek kontrolira razgovor. Najvažnija je stvar u prodanom razgovoru da smo mi ti koji su u kontroli. Da mi vodimo prodajni razgovor u smjeru njegovog zaključenja. Od izrazite je važnosti ovdje vještina postavljanja pitanja. Masa menadžera prodaje i griješi, dođe na nekakav poslovni prodajni sastanak i priča o svojoj firmi nekakav monolog, izlaže nešto o svom proizvodu i usluzi, a ne postavlja pitanja klijentu. Postavljanjem pitanja klijentu dolazimo do jako bitnih odgovora. Koje su to njegove potrebe, što je ono što ga mori, što je ono što ga tišti, što je ono što mu se ne sviđa, što je ono što mu se sviđa kod naših proizvoda ili usluge. Jedino postavljajući pitanja dobijat ćemo odgovore, dobijat ćemo bitne informacije na kojima možemo graditi naš prodajni razgovor. Vještina postavljanja pitanja od izuzetnog je značaja da vodimo taj poslovni razgovor, prodajni razgovor, baš u smjeru koji nas zanima i koji je okrenut prema našem uspjehu. Postoje nekakva pitanja koje ne možete postavljati na početku prodajnog razgovora. To su pitanja koja zadiru u intimu osobe koju smo upoznali, osobe s kojom razgovaramo i osobe koje prodajemo. Svakako su to pitanja o njegovoj financijskoj situaciji, njegovom političkom opredjeljenju, intimi o njegovoj obitelji ili tako nekakve stvari. Još je jedno nezgodno pitanje koje možete pitati u vezi njegovog zdravlja. To su nekakva pitanja koja zadiru previše u intimu, njih nikako ne smijemo postavljati na početku prodajnog razgovora. Ako imamo neki proizvod koji je vezan uz zdravlje, kasnije možemo postaviti ta pitanja, ali nakon toga što smo izgradili povjerenje sa našim kupcem. Prema tome, ova intimna pitanja svakako treba izbjegavati. Moderni menadžer prodaje 29% svoga vremena, znači s gotovo 1/3 koju provede u prodajnom razgovoru, provede baš postavljajući pitanja. Na kraju krajeva, hajmo odgovoriti na tu malu misteriju, hajmo objasniti što je to u postavljanju pitanja, koja treba postaviti, koje vrste pitanja imamo da bi bili uspješni u našem prodajnom razgovoru. Prva i osnovna pitanja su takozvana otvorena pitanja. To su pitanja pomoću kojih pozivate drugu stranu da se otvori, da vam odgovori nekakvim informacijama o svojim potrebama, osjećajima i okolnostima pod kojim stupa u poslovne pregovore. Znači, to su pitanja otvorenog tipa. Ona se postavljaju na početku poslovnih pregovora. Znači, tim pitanjima hrabrite drugu stranu koja možda nekad može biti povučena, možda nekad malo nezainteresirana, hrabrite ju da govori o sebi, pokazujete zainteresiranost za njen uspjeh, pokazujete zainteresiranost za njeno poslovanje i pokazujete poštovanje. Znači, isto tako pokazujete pitanjima zainteresiranost za njene potrebe i za njene stavove. Jedno od dobrih pitanja može biti što je to, možete li mi reći što očekujete od naše usluge? Tako će vam vaš partner, poslovni partner odgovoriti koje su to potrebe koje trebate zadovoljiti. Znači, u odnosu na ta njegova očekivanja, vi ćete mu ponuditi nekakvo rješenje. Kao što ste primijetili, ova otvorena pitanja ne iziskivaju odgovor da ili ne. To su zatvorena pitanja o kojima ćemo govoriti kasnije. Otvorena pitanja u biti traže informacije. Na kom projektu sad radite?
što vam je najbitnije u razvoju vaše tvrtke, koju korist očekujete od naše proizvode ili usluge, što mislite kako ćete izaći na kraj sa ovim problemom koji trenutno imate u tvrtci i takve ostale stvari. Znači, to su pitanja kojim dobijate informacije, kojim dobijate one osnovne bitne činjenice na koje možete konstruirati cijeli prodajni razgovor. Kako prepoznati ova otvorena pitanja i kako ih formulirati? Otvorena pitanja obično počinju upitnim riječima. Zašto, tko, što, kada, gdje i kako. Znači, postavljajući ta pitanja, dobit ćete uvijek informacije, dobit ćete i jako dobre odgovore. Što se tiče ovih upitnih riječi, zašto, tko, što, kada, gdje i kako, trebate izbjegavati ovaj zašto. Iz kojeg razloga? Zašto? Prvo smo ga primjenjivali kao djeca, prvo smo ga primjenjivali u našim životima. Zašto ponekad može izgledati napadački? Pitanje zašto traži direktan odgovor. Zvuči kao nekako naređenje. Uvijek je bolje upitnu riječ zašto zamijeniti sa riječ što. Zašto mislite da je naš proizvod previše precijenjen? Upitna riječ zašto može zvučiti napadački, kao što ste vidjeli iz ove prethodne rečenice. Međutim, zamjenjujući zašto sa što vas je nagnalo da pomislite da je ova naša cijena preskupa? Možete li mi to objasniti? To zvuči pomirujuće, to zvuči kao traženje informacije, to ne zvuči kao nekakav napad. Prema tome, kad već kod otvorenih pitanja koristite ove upitne riječi koje smo govorili, svakako bi trebalo izbjegavati ovaj zašto. Koja je svrha na krajeva ovih otvorenih pitanja? Da se druga strana otvori. Da izgradimo povjerenje kod druge strane. Da se ona osjeća ugodno u našem prodajnom razgovoru. Uvijek ju pozivamo da nam priča o sebi, da nam priča o svojim potrebama i da nam da svoje mišljenje o našem proizvodu ili usluzi. Najgora stvar koju možete učiniti je da repetitivno ponavljate jednu te istu stvar, ne postavljajući apsolutno nikakvo pitanje vašem klijentu. Klijent mora osjećati da je in. On mora osjećati da ga poštujete i da mu je vaše mišljenje od izuzetnog značaja. Na kraju krajeva, to je istina. Mišljenje vašeg korisnika, njegove informacije koje ćete dobiti, njegova zainteresiranost, njegova zabrinutost, od izuzetne je važnosti da napravite kvalitetan prodajni razgovor. Zapamtite, kupac je uvijek u pravu. Prema tome, svrha otvorenih pitanja je da se druga strana otvori, da otkrijete potrebe druge strane, njene otpore, njene strahove, da se druga strana osjeća opuštenije. Evo jednog primjera glede ove opuštenosti. Kada bi mogli prijeći na opis vaših potreba? Pričali ste, ušli ste u prodajni razgovor, govorili ste o nekakvim općim temama, međutim ovim otvorenim pitanjem pitate kada bi mogli prijeći na opis vaših potreba. Usmjeravate prodajni razgovor u smjeru da vam osoba govori što je to što očekuje od vašeg proizvoda ili usluge. Zapamtite, svačije vrijeme izuzetno je bitno. Svačije vrijeme danas je nepresušni resurs kojeg niko nema u dovoljnim količinama. Ovim usmjerenim otvorenim pitanjem usmjerit ćete pozornost na nekakav bitan problem koji imate sa svojim poslovnim partnerom. On će vam opisati svoje potrebe i moćete nastaviti prodajni razgovor. Za razliku od otvorenih pitanja, zatvorena pitanja zahtijevaju točno određeni odgovor. Ona obično provociraju odgovore da ili ne. Normalno, sjećate se, rekli smo da je najčešće 80% odgovora u prodaji ne. Međutim, uvijek je dobro koristiti nekakva zatvorena pitanja kada želimo dobiti nekakvu konkretnu informaciju. Zatvorena pitanja prepoznat ćete isto po upitnim riječima. Zatvorena pitanja počinju sa riječima je li, može li, ima li i sličnim primjerima. Znači, zatvorena pitanja provociraju taj odgovor da ili ne i imaju nekoliko svrha. Neka od svrha mogla bi biti privlačenje pozornosti. Kada recimo razgovor ode u nekakvom drugom smjeru. Privlačenje pozornosti na sadržaj onoga o čemu vi i vaš klijent razgovarate. Tako ćete govoriti da ste u kontroli, tako ćete reći sugovorniku da ste organizirani i usmjereni
na poboljšanje vaše prodajne usluge, usmjereni na rješavanje njegovog problema. Usmjeravanje na specifičan problem isto je jedan od bitnih stvari kod postavljanja zatvorenog pitanja. No ono najvažnije za što koristimo zatvorena pitanja je konačno usmjeravanje ka sporazumu. A najvažnija svrha zatvorenih pitanja je pri ugovaranju posla. Znači, vi zatvorenim pitanjem zahtijevate da druga strana pruži odgovor kojim se pregovori vode ka zaključenju. Evo sada nekoliko primjera. Došli ste do nekakve nezgodne točke u prodajnom razgovoru ili ste kupcu objasnili apsolutno sve. Ostalo je još samo da potpiše ugovor. Jedno od zatvorenih pitanja moglo bi biti: jeste li spremni da s ovim idemo dalje? Ili ti, možemo li s ovim ići dalje? Kao što vidite, jedina dva moguća odgovora na ovo pitanje su da ili ne. Prema tome, vi zatvorenim pitanjem koje postavljate na samom kraju prodajnog razgovora usmjerujete prodajni razgovor ka zaključenju. Druga alternativa koju možete ponuditi pri ovom zaključenju može biti: to je ono što vam doista treba, zar ne? Složili smo se da proizvod točno odgovara vašim potrebama. Isto provocira odgovor da ili ne. Vodi kupca ka zaključenju. Jedno od bitnih pitanja može biti: jeste li zadovoljni našom ponudom? Ponovo, ovo pitanje provocira odgovore da ili ne. Ako kupac odgovori da nije zadovoljan našom ponudom, postavit ćemo ponovo otvoreno pitanje koje ćemo nam objasniti što je ono, koji su to strahovi, koje su to dvojbe koje on ima, da bi kasnije te strahove i dvojbe razjasnili i ponovo došli ka pitanju zaključenja. U svakom slučaju, bez obzira što vi pitali i što vam kupac odgovorio, pogotovo ako u ovom slučaju odgovorio ne, vi ponovo postavljate pitanja, preuzimate kontrolu nad razgovorom, otkrivate koji su to strahovi, koje su to dvojbe, odgovorom davate nekakva adekvatna rješenja i razgovor uporno vodite i uspješno vodite ka njegovom zaključenju. Treća vrsta pitanja su takozvana refleksivna pitanja. Svrha refleksivnih pitanja je da zatražite više informacija koje će vam pomoći da pripremite nekakav odgovor potencijalnom kupcu. Refleksivna pitanja isto vam mogu služiti kada ih postavite da dobijete neko vrijeme kojim ćete razmisliti na nekav adekvatniji odgovor. Ponekad refleksivnim pitanjem kupujete vrijeme da bi razmislili, međutim, još jedna od svrha refleksivnih pitanja je svakako davanje poštovanja vašem sugovorniku. Kakvog poštovanja? Refleksivnim pitanjem pomoći ćete dati poštovanje vašem sugovorniku da ste ga doista slušali ili ćete mu reći nekakvu stvar da ju nastavi ili da pozorno pratite ono što je ona govorila. Prema tome, refleksivna pitanja pomažu vam da dobijete na vremenu ili da potvrdite osjećanja druge strane. Isto tako možete ih koristiti kad odgovarate na nekakve prigovore koje klijent svakako može imati. Primjer, imate nekakav tehnički uređaj koji prodajete širokom dijapazonu kupaca i taj tehnički uređaj ima nekakvu servisnu agenciju koja možda nije u mjestu u kojem vi prodajete ili možda niste dovoljno pojasnili nešto o servisu tog tehničkog uređaja. Jedno od kupčevih pitanja može biti da izrazi zabrinutost za servis. Refleksivno pitanje bilo bi sljedeće: odgovaranje na prigovore. Što vas kod održavanja najviše brine? Prema tome, ako je neko zainteresiran, zabrinut za servis tog tehničkog uređaja, a ne kaže vam u detalje, pitanjem što vas kod održavanja najviše brine, ponovo ćete zatražiti informacije. Vi ste refleksivno odgovorili na prigovor. Kupcu ste dali do znanja da vas zanima njegovo mišljenje i tražili ste dodatne informacije. Isto tako, provjerom putem parafraziranja provjeravate što je druga strana izjavila. Ponekad je jako bitno ako smo prečuli nešto što nam je druga strana rekla. Ako nam je pozornost odlutala možda u tom trenutku. Ili je njegova rečenica bila nerazumljiva, pretiha ili nismo na najbolji način razumjeli. Najbitnije u poslovnom razgovoru je da se bude čisto i jasno. Da smo sigurni da je jedna i druga strana dobro razumjela. Ako nešto niste razumjeli ili vam ništa nije jasno, postavit ćete ponovo refleksivno pitanje.
Ako sam vas dobro razumio, vaš plan je da s ovim idemo dalje. Ako sam dobro razumio, sviđa vam se rok dostave. Ako sam vas dobro razumio, imate nekakvih problema sa razumijevanjem koristi koje dobijate od našeg proizvoda ili usluga. Prema tome, ovakvim načinom, parafraziranjem kupčevih riječi, vi iskazujete poštovanje i razjasnjujete nejasnoće. Drugi način koji možete reći bilo bi, zvuči kao da kažete da ovo nije bilo baš najbolje moguće rečeno, da me niste najbolje razumjeli. Jeste li me najbolje razumjeli? Jako je bitno postaviti ta pitanja da bi došli do onih bitnih informacija. Najvažnije je pitanje dobro formulirati. Što znači pravilno i precizno formulirati pitanje? Pitanje prvo i osnovno mora biti jednostavno. Ono ne smije biti kompleksno. Tako da u jednoj rečenici postavite više pitanja o kojima kupac mora razmišljati. Primjer nezgodno postavljenog pitanja bio bi ovaj. Sviđa li vam se boja našega tepiha? Mislite li da trebamo dobiti nekakve nijanse i mislite li da cijena odgovara onome što smo vam predstavljali? Kao što vidite, ovo su 3 pitanja u jednom. To svakako moramo izbjegavati. Pitanja moraju biti rečena jasno, glasno i moraju biti vrlo jednostavna. Tako da ne zbunimo našeg kupca. Postavimo mu jedno cjelovito pitanje. Kao što smo to prije rekli, pitanjima mi kontroliramo razgovor. Dobijamo one informacije koje su nam bitne. Skraćujemo vrijeme druge strane za razmišljanje. Ponekad druga strana ode u nekakvo razmišljanje, pretjerano analizira ono o čemu smo mu govorili, pa ga zatvorenim pitanjem možemo vratiti natrag na sadržaj samog razgovora. Zapamtite, vi ste ti koji kontroliraju razgovor i vodite ga u smjeru dogovora. Isto tako, postavljam pitanja, kao što smo rekli, kupujemo i vrijeme. Kupujemo vrijeme da slušamo i dok slušamo odgovor, kupujemo vrijeme da predahnemo i priberemo misli. Postavljanje pitanja naše je moćno oružje kojim ćemo prodajni razgovor usmjeriti u pravom smjeru. Postoji 6 ciljeva koje možete ostvariti postavljanjem pitanja. Pitanja vam pomažu da izbjegnete duge rasprave, ako je nešto nejasno. Možete ući u konflikt sa drugom osobom, tu u prodajnom razgovoru svakako ne smijete napraviti, no s druga strana može inicirati konflikt ako je nešto nije dovoljno jasno. Postavljanjem pitanja da vam objasnim što je se ne sviđa, vi ćete svakako tenziju konflikta smanjiti na neku razinu, neku nisku razinu i usmjerit ćete razgovor prema pravim informacijama. Isto tako, pitanja vam pomažu da ne govorite previše. Ako se sjećate vještina komunikacije, rekli smo da ono što je najnezgodnije u prodajnom razgovoru je to da prodajni menadžer govori 80% vremena. Postavljanjem pitanja vi iskazujete poštovanje svojim klijentu. On ima osjećaj da vam iznosi svoje mišljenje da je u kontroli, međutim u kontroli ste vi. Druga strana vam prenosi informacije. Jako je bitno u ovom trenutku ono što smo govorili o vještinama prodaje, a to je slušanje. Postavljanjem pitanja, postavljanjem zanimanja vašem klijentu, on će vam iznositi neke svoje informacije, a vi ćete ga pozorno slušati i tako mu davati poštovanje. To će vam otvarati vrata ka otvaranju povjerenja. Ljudi će vam se neprestano otvarati i dati vam neke informacije, čak i koje nisu htjeli. Postavite pitanje, iskažite poštovanje svom sugovorniku i pažljivo slušajte. Vi ste ovdje savjetnik, vi niste neko koji nekome nešto nudi ili nešto nameće. Vi ste savjetnik koji sluša želje i potrebe svoga kupca i to čini razliku između uspješnog i neuspješnog prodavača. Isto tako, postavljanje pitanja pomoći će vam da prenesete drugoj osobi nekakvu jasnu ideju. Ponekad naši kupci doista ne znaju što žele. Postavljanjem pitanja što vam se kod našeg proizvoda sviđa ili ne, što bi vi od njega očekujete, što bi željeli, on će možda u glavi stvoriti tu jasnu ideju što želi. Prema tome, postavljanjem pitanja vi pomažete drugoj strani da shvati što želi.
Isto tako, pitanja vam pomažu da usmjerite misli svoga klijenta na ono što ste vi mislili, pa tako da vaša ideja postane njegova. Postavljanjem pitanja na koje ćete dobiti odgovor da jako je bitna stvar u građenju povjerenja. Slažete se da je ovaj naš novi proizvod moderan i da zadovoljava vaše potrebe. Samim tim postavljanjem toga pitanja klijenta vodite u pravom smjeru da vaše misli postanu i njegove. Isto tako, pitanja vam pomažu da pronađete osjetljivu točku druge strane preko koje možete zaključiti posao. To je svakako nekakva emocija. Emocija ljubavi, emocija sigurnosti, emocija straha, emocija pripadanja ili neke druge emocije. Uzmite primjer da su prodavač tepiha. I u trgovinu vam ulaze mladi čovjek, mlada žena sa malim djetetom. Postavljanjem pravih pitanja, vi ćete svakako od njih napraviti svoje klijente. To pitanje mora biti u vezi ljubavi prema djetetu. Koliko vremena vaše dijete provodi u dječjoj sobi u odnosu na njegov cijeli dan? Odgovor će biti veliki. Mislite li da bi dijete u dnevnoj sobi trebalo provesti nešto u sigurnom i čistom okruženju? Jer tamo provodi najveći broj dana svog djetinjstva. Prema tome, vi ste ovdje apelirali na ljubav roditelja prema djetetu, dali ste im nekako rješenje, nekakav udoban, topal tepih koji se lako održava i na kojem dijete može slobodno pasti. Dijete će biti zaštićeno od ozljeda. Vi ste iskazali ono što je najvažnije. Iskazali ste svoju zabrinutost, iskazali ste svoje zanimanje za njihove emocije, ljubav prema djetetu i oni će postati vaši vjerni klijenti. Prema tome, postavljanje pitanja izuzetno je bitna stvar kod provođenja prodajnog razgovora i njegovog uspješnog vođenja ka zaključenju. Isto tako, ono što je najvažnije kod vještine postavljanja pitanja, sjetite se ponovo djeteta i roditelja. Kad je dijete postavilo pitanje svom roditelju, on se osjećao zaštitnički, osjećao se važan i osjećao se kao savjetnik. Isto tako, kada vi postavite pitanje svom klijentu, svom poslovnom partneru, oni će isto osjećati, imati utisak da su važni i da je važno njihovo mišljenje. Zapamtite, kupac je onaj ko morate kazati poštovanje, a to ćete na najbolji način učiniti postavljanjem pitanja. Svi mi volimo vidjeti, svi mi volimo čuti kad se netko zanima za naše mišljenje. Tako gradimo sigurnost, tako gradimo povjerenje. Postavljanje pitanja osnovna je vještina kojom ćete graditi ovo povjerenje. Na samom kraju ovog našeg videa reći ćemo nekoliko uputa za postavljanje pitanja. Prvo i osnovno, trebate tražiti dozvolu za njihovo postavljanje. To će drugu stranu opustiti. Primjer može biti: imate li nešto protiv da vam postavim nekoliko pitanja koje bi bolje pomogla da razumijem vaše poslovanje i njegove potrebe? Prije nego što uopće krenete na postavljanje pitanja, ovo je dobar način da tražite potvrdni odgovor. Tražite dozvolu za postavljanje pitanja. Prijazni ste, prijatni i poštujete svog sugovornika. Nakon što postavite ovo pitanje, smijete li postavljati nekakva pitanja? Kako smo to već ranije rekli, trebate krenuti sa otvorenim pitanjima o općim temama. Ona pomaže drugoj strani da se otvori, da odgovori na općen način, da ipak otkrije nekak svoje osjećanja i nekakve svoje ciljeve. Samim postavljanjem otvorenog pitanja vidjet ćete kakvo je raspoloženje druge strane. Vidjet ćete trebate li to raspoloženje usmjeriti ka nekakvoj vedrini, nekakvim pozitivnim odgovorima, nekakvom pozitivnom reakcijom, nekakvim optimističkim ciljevima koje imate vi ili njegova tvrtka. Otvorena pitanja pomažu drugoj strani da se otvori. Vi ste tu da bi izgradili povjerenje. Pažljivo govorno obličite svako pitanje kako bi ga druga strana dobro razumjela i kako ne bi bila zbunjena izrazima. Treba izbjegavati strane izraze ili nekakve nerazumljive. Ako druga strana ne razumije pitanje, odgovor neće biti precizan i neće biti potpun.
I na samom kraju, ono što je najvažnije kod postavljanja pitanja. Prije nego što postavite sljedeće pitanje, pažljivo slušajte odgovor na prethodno. Nikada sugovornika ne prekidajte. To je znak poštovanja.